Pa da, evo, prije 10 dana kad sam gledao ovoga pripremne utakmice u... iz bolnice, iz bolničkog kreveta, nije bilo lako, htio sam se priključiti momčadi što je bilo prije moguće, eto, ovoga, uzdravio sam, hvala Bogu, i priključio sam momčadi, jučer je to dobro bilo, danas sad ću tako nastaviti. Sad je vjerojatno i samopouzdanje odmah otišao u dvore, osjećaš se vjerojatno jako dobio uoči Mađara. Pa je, tako je ovoga, općenito za mlade igrače, posebno za golmane, kad se odigra dobra utakmica, dobije se dosta samopouzdanja, sigurnosti u sebe, što je najvažnije na gole. I nema straha nikakvog, idemo dalje s vjerom u polufinale i u pobjedom u ostalim utakmicama. Ajmo dalje s pitanjima. Kako je bilo protiv Francuza od IKM, Rimini, ovako je fina ekipa, pravni? Pa da, baš to fina ekipa, ovoga, 60 igrača. Kako si pripremaš ti za utakmicu uoči protiv takvih reprezentacija? A priprema je uvijek ista, priprema za svakog igrača ista, nebitno kako se zvao. Ovoga, oni su vrhunski igrači svjetske klase, među najboljima na svijetu, i, ali priprema, kažem i dalje, isto nema straha. Svako od njih je čovjek od krvi i mesa i svako ima mana. Pišeš nešto, gledaš ili kako? Gledam, da. Gledaš? Da. Riječ dvije Mađarima, drugačija ekipa od ovih s kojima smo se do sad susretali, drugačiji rukomet. Pa da, evo, oni predvođeni njihovim trenerom Čemom, gaje taj španjolski stil rukometa. Isto kažem, vrhunski pojedinci, dobro posložena ekipa u zadnjih par godina. Mislim da treba im ovoga odati respekt, ali naravno sve to do utakmice. Mislim da smo mi kvalitetni i moramo to pokazati sutra na trenu. Iz ovog vratarskog kuta Mađari imaju nove vratare na ovom prvenstvu, dakle nestali su oni velikani, Mikler i Družbo. Da, malo su napravili rošadu. Mislim da im je sad prvi golman Kristof Palasiks, također mladi dečko jedan, vrhunsko brani i daje im doprinos koji im treba u važnim utakmicama. To je za ove najbolje generacije golmana. Da. Imaju oni odlične šutere. Osobno igra Sita dobro, pa igra Mate, pa igra Pančin i tako. A često se ti s Mađarima igrali pred deskom i tako se svašta. I ove službe. Kako se branite u najbolji? Vrhunski šuteri, ako je njihov dan, onda nije dobro, ako je naš dan, dobro je. Nema tu puno filozofije, pripremit se kao i za svaku drugu utakmicu, pa što bude. Kako ti se čini ostali dio našeg zreba? Islam, Njemačka, ove reprezentacije koje igraju s nama u grupi? A vrhunske momčadi kao i uvijek, kao i na svakom turniru. Sve ovisi o danu, kakav im je dan, koliko će dobro odigrati. Vidjeli smo da su Mađari razbili Islanđane, tako da to može sve varirati iz dana u dan. Ne treba puno trošiti riječi na njih, to su sve vrhunski igrači, igraju u vrhunskim reprezentacijama, vrhunskim klubovima, tako da je to. To je to. Kako ti, Manda? Ma super, Manda, kao i uvijek. Manda počinje i ti ulaziš. Znači, ste imali taj princip? Pa dobro, uvijek je to variralo, ovisno o formi. Mislim da nijedno ni drugo ne smeta s kojeg god pozicije krene, tako da s te strane odnos između nas stvarno dobar. Kako